Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, gledate Dnevnik Osječke televizije. Danas donosimo. U Virovitici položen kamen temeljac za izgradnju 18 milijuna kuna vrijednog studentskog doma, čime se zaokružuje priča o studentskom kampusu u Virovitici. Obilježena 25. godišnjica osnutka toksikološke službe regije Osijek. Uzvanici podsjetili da je JNA tijekom rata na području Osijeka u dva navrata upotrijebila bojne otrove, iako se danas o tome malo govori. Završen projekt posvećen edukaciji djece o opasnostima koje vrebaju na internetu. 50% djece u nekom trenutku bilo žrtva internetskog nasilja. Virovitica je napravila još jedan korak kako bi postala studentski grad. U kompleksu bivše vojarne zaokružuje se priča oko studentskog kampusa, nakon što je ovdje smješteno suvremeno opremljena visoka škola za menadžment u turizmu i informatici, te izgrađen studentski restoran, sada je položen i kamen temeljac za izgradnju studentskog doma. Čak 60% studenata nije iz Virovitice, pa će dovršetak ovog projekta značiti jednake mogućnosti obrazovanja za sve. Projekt vrijedan više od 19 milijuna kuna, s gotovo 18,5 milijuna, financirat će Europska unija. Virovitica će za godinu dana dobiti potpuno novi studentski dom. Polaganje kamena temeljca označilo je početak radova na projektu koji će mnogim studentima olakšati obrazovanje. Nakon 8 godina stvarno mukotrpnog rada, priča studentskom kampusa u Virovitici ide k svom kraju, i to pozitivnom, sretnom kraju. Prije nekoliko godina otvorili smo novi objekt visoke škole, prije 2 godine otvorili smo nove studentske restorane, a od danas započnemo radove na 18 milijuna kuna vrijednom studentskom domu koji će imati 108 ležava i koji će biti smješten ovdje u Virovitičkom kampusu. Izgradnja studentskog doma u Virovitici na prvom mjestu doprinjeće poboljšanju studentskog standarda i osiguravanju svim studentima koji sada studiraju u Viroviticu i svim onim studentima koji će doći studirati u Viroviticu jednakih uvjete studiranja kao i u ostalim većim hrvatskim studentskim gradovima. Dakle, na prvom mjestu poboljšanje i povećanje studentskog standarda uz već postojeći studentski restoran, dakle studentsku menzu i suvremeno opremljenu zgradu visoke škole. Virovitica tako sve više postaje studentski grad, a visoka škola upravo bi također mogla dobiti sasvim novu dimenziju. Naš sljedeći cilj je prerastanje visoke škole u veleučilište, dakle sukladno zakonskim uvjetima. Da bi visoka škola prerasla u veleučilište, mora imati 3 različita studijska programa u 3 različita znanstvena polja i mi evo od ove godine uz već postojeće studijske programe na preddiplomskoj i diplomskoj razini idemo s novim stručnim studijem trogodišnjem računarstva. Inače, projekt je prijavljen u sklopu operativnog programa konkurentnosti kohezija 2014. do 2020. Izgradnja doma na 2300 četvornih metara košta će više od 19 milijuna kuna, a iznos EU potpore oko 18,5 milijuna kuna, dok preostali dio pokriva Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta. Sredstva su osigurana iz fondova Europske unije u najvećem postotku, ostatak pokriva Ministarstvo znanosti, znači ovaj studentski dom u Virovitici, ali onaj u Osijeku ili Požegi ili Vukovaru, grad, županiju neće koštati apsolutno ništa. Znači sve pokriva ili europski fondovi ili ostatak resornog ministarstva. Studentski dom u Virovitici dio je velike priče u okviru koje će iz Europske unije biti uloženo gotovo milijardu kuna za podizanje kvalitete obrazovanja. Ne radi se samo u Virovitici, radi se u Osijeku, obnavlja se studentski dom u Osijeku, uskoro se gradi i novi. Ide izgradnja studentskih domova u Vukovaru, u Požegi, nadamo se uskoro u Slavonskom Brodu i time zapravo pokrivamo cijelu Slavoniju i vjerujem da će svi studenti u Slavoniji moći imati kvalitetan i normalan smještaj i imati naravno bolje ocjene što prije završiti fakultete. Trenutno na Visokoj školi za menadžment u turizmu i informatici u Virovitici studira 547 studenata, a većina njih izjasnila se kako će gradnja ovog doma znatno im olakšati studiranje. Oko 60% studenata što studira našoj Visokoj školi Virovitica dolazi iz okolnih mjesta, drugih županija. Imamo par studenata koji su iz Splitsko-dalmatinske županije. To će uvelike smanjiti njihove troškove, ne samo smještaja, već i samog života i pridonijet će im znači boljem okruženju za učenje i sam razvoj. Izgradnja studentskog doma u Virovitici pozitivan je primjer rada i za studente i obrazovne institucije. Za studentsku populaciju u stvari najbitniji studentski standard, a smještaj studenata je glavni, ajmo reći, segment u sklopu studentskog standarda. I svaka lokacija gdje postoji visoko učilište koje pokreće ovakve projekte i inicijativa je hvale vrijedna iz razloga što smještaj u Hrvatskoj iznimno nedostaje. S druge strane se isto tako naravno da će u drugim okruženjima, u drugim županijama, u drugim gradovima diljem Hrvatske se pokrenuti
pokrenuti ovakve inicijative i mi kao studentsko nacionalno predstavničko tijelo 40.000 studenata u svakom slučaju podržavamo ovakve projekte. Hrvatska ima razvijene visokoškolske institucije, međutim uvijek je problem sa standardom. A standard nam daje dodatnu kvalitetu, omogućuje studentima, njihovim roditeljima da se može lakše studirati u današnjim vremenima krize, da se dobije smještaj sukladno nekakvim kriterijima izvrsnosti. Virovitički model obrazovanja i upravljanja sustavom bit će primijenjen i na hrvatskom istoku. Rijetko se dogodi trenutak da imate na raspolaganju sredstva koje imamo iz kohezijskog fonda Europske unije. Da bi ta sredstva iskoristili, morali smo požuriti sa građevinskom dozvolom i prijavom projekta. Da bi to napravili na brzinu, uzeli smo know-how od Visoke škole u Virovitici, pa će se i u Vukovaru do kraja rujna potpisati ugovor za 20 milijuna kuna za izgradnja istog ovakvog tipa objekta sa 108 ležajeva. Dovršetak studentskog doma najavljen je za godinu dana, tako da bi već tada u njega mogli useliti i prvi studenti, a studentski kampus u Virovitici potpuno zaživjeti. Djeca provode gotovo svo svoje slobodno vrijeme na internetu, a posljedica toga je česta konzumacija neprimjerenih sadržaja njihovoj dobi. Osim toga, preko 50% maloljetnika bilo je izloženo nekoj vrsti nasilja preko mreže, a njihova izloženost svake godine sve više se povećava. Upravo zato proveden je program pod nazivom Dva put razmisli, jednom klikni, u kojem su štićenici i odgajatelji Doma za odgoj djece i mladeži te Doma Mala Terezija iz Vinkovaca educirani o osnovama medijske pismenosti. Projekt je izvodio Centar za nestalu i zlostavljanu djecu u suradnji s Fakultetom za odgojne i obrazovne znanosti. Dostupnost medija, prvenstveno onih elektroničkih, osim niza pozitivnih učinaka na djecu, ostavlja prostor i za one negativne koje uključuju nasilje, pedofiliju ili psihičko maltretiranje. Projektom Dva put razmisli, jednom klikni, Centar za nestalu i zlostavljenu djecu održava edukacijske radionice usmjerene najranjivijim skupinama. Projekt smo proveli na način da nam je glavna aktivnost edukacija o medijskoj pismenosti korisnika spomenutih ustanova kao i njihovih odgajatelja, odnosno odgajatelja koji rade sa djecom sa problemima u ponašanju i sa djecom koja imaju neke određene razvojne teškoće. Projekt je proveden u Domu za odgoj djece i mladeži u Osijeku te u Domu Mala Terezija iz Vinkovaca. Proveli smo radionice i predavanja za 27 korisnika Centra za rehabilitaciju Mala Terezija i Doma za odgoj djece i mladeži, kao i 20 odgajatelja spomenutih ustanova. Projekt edukacije o važnosti elementarne medijske pismenosti provodio se 10 mjeseci, financiralo ga je Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta sa 150.000 kuna, a jedan od partnera je Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti. Procijenjeno je da djeca na ovakve vrste edukacija pozitivno reagiraju. Vrlo ih je interesiralo sve ono što na mediji mogu donijeti i interesiralo ih je načine kako se mogu zaštititi i što mogu dobro ga doznati iz medija, a što mogu loše i koje ono loše može posljedice ostaviti. Naravno da postoje opasnosti koje se kriju u medijima, s obzirom da djeca većinu svog vremena provode na internetu. I tu je bilo potrebno njih obrazovati i osvijestiti da moraju razmisliti prije nego što kliknu na neku stranicu, prije nego što nešto objave, i tu smo postigli vrlo dobre rezultate. Dva put razmisli, jednom klikni svakako je projekt koji je potreban, jer su istraživanja prethodnih godina pokazala da je više od 50% djece u nekom trenutku bilo izloženo nasilju preko interneta. To su prepirke na Facebooku, uglavnom na društvenim mrežama, koje se lako daju spriječiti. Djeca vole objavljivati razno razne i slike i statuse, pa smo ih osvijestili u kojem smjeru da se reagira po tom pitanju. Predznanje o medijima je vrlo važno jer je napredak gotovo svakodnevan. Otvaraju se novi kanali komunikacija, a djeca su često upoznatija s novim sadržajima od njihovih roditelja. Zaključak je kako je upravo razgovor s roditeljima najbolja zaštita djece, odnosno prevencija u takozvanom online životu i komunikaciji. U ljeto 1991. JNA je bila jedna od najjačih vojnih sila u svijetu, a dio arsenala činili su i bojni otrovi. Zbog opravdane opasnosti njihove uporabe, 31. kolovoza 1991. osnovana je toksikološka služba regije Osijek, koja je djelovala sve do kraja rata. Javnosti je malo poznato da je JNA u dva odvojena slučaja doista izvršila ograničen napad bojnim otrovom. Mnogi bi se vjerojatno s pravom pitali što to veže umirovljene liječnike, kemičare, biologe, vatrogasce, znanstvenike. Odgovor je toksikološka služba regije Osijek, osnovana prije točno 25 godina, 31. kolovoza 1991. Kako i sam naziv sugerira, glavni zadatak službe bilo je djelovanje u slučaju napada bojnim otrovima od strane JNA u Domovinskom ratu.
trebalo osigurati da u bilo kakvim nemilim događajima stradanja čovjek što bliže i što prije dođe do bolničkog kreveta, do bolničkog liječenja, da se može prihvatiti liječenje takvih osoba pod broj 1, osim onih koji su stradali fizički, i da oni dođu ponovo do svoje pozicije životne. Ili da se vrate na svoje borbeno mjesto, ili da se vrate na rad. Ako bi možda pomislili kako toksikološka služba regije Osijek, koja je pokrivala cijelu Slavoniju, Baranju i Zapadni Srijem, tijekom rata nije imala previše posla, grdno bi se prevarili, jer JNA je u dva odvojena napada doista koristila bojne otrove. Kad je bilje padalo, primijenjeni su takozvani BZ otrovi koji spadaju u halucinogene, i to je primijećeno po simptomima kod tih vojnika koji su bili zahvaćeni s tim. Još veća i masovnija, ali ograničena uporaba takvih sredstava bila je zabilježena kod Vinkovaca na Vukovarskom bojištu, gdje je dvojica policajaca kasnije od posljedica istog zbog zatajenja vitalnih organa čak i umrlo. S tim se slučajevima tada nije izašlo u javnost, kako ne bi došlo do pada morala i panike, kako među vojnicima, tako i među civilima, koji su već bili naviknuti pogledavati prema nebu. Vijesti nisu prodirale van, ali su zapravo druge koje nisu stvarale nekih stvarnih problema, zapravo izazivale više paniku, to je ta takozvana paučina. Zatim padobrančići i slično što su oni koristili u nekoj svojoj doktrini ratovanja, budući da su ostali bez radarskih sustava pa su morali obilježavati crte bojišta. Puno posla bilo je i s osiguravanjem civilnih objekata na području Osječke regije, jer u mnogima od njih nalazile su se opasne kemikalije korištene u proizvodnji. Zamislite sve vodovode, to su tone klora. Oni svi koji imaju plin, koji imaju bilo kakve, znate, mi smo poljoprivreda, kemikalija koje gore, fosforni, koliko god hoćete. Tvornica Šibica, od Šibice sapone do, svi su imali uređaje gdje je plin mogao eksplodirati tako kao bombe velikih razmjera. A u dva je navrata Osječanima doista prijetila tragedija ogromnih razmjera. Dva puta ciljano su gađali Šibicaru gdje je izgorio anilin, vrlo, vrlo otrovno sredstvo, i taj otrovni oblak se širio po Osijeku i skladište kemijskih sredstava u šećerani gdje je također izazvan požar nakon toga. Zahvaljujući između ostalih i ovim ljudima, danas možemo biti sretni što Domovinski rat nije prouzročio još pokoju tužnu obljetnicu, jer i ovako ih je previše. 25. godišnjicu osnutka toksikološke službe regije Osijek njeni su osnivači proslavili okruglim stolom u zgradi rektorata Osječkog sveučilišta. Održan je 15. dan polja suncokreta u organizaciji Žito grupe i tvornice Ulja Čepin. U polju je predstavljeno 40 hibrida od 6 sjemenskih kuća, a po prvi puta ove godine polja su bez oznaka. Niti jedan hibrid nije označen, što pokusima daje dodatnu ozbiljnost. Već 15 godina promatraju se polja i donose zaključci o određenim najboljim hibridima koji se potom preporučuju proizvođačima. Zajednički je zaključak kako je upravo u uljaricama budućnost domaće poljoprivredne proizvodnje. Više od 90.000 tona domaćeg suncokreta imat će sigurno tržište. U tvornici Ulja Čepin ugovorili su otkup s oko 20.000 hektara pod suncokretom, a zainteresirani su i za ostale količine. Uljarice su jednostavno na cijeni, isplativa su kultura za kooperante i otkupljivače. Takav je trend i u tom smjeru se ide. Pogotovo nakon ove godine, znači i ovih priča što se dogodilo sa pšenicom, trenutno situacija, znači da su interes za sjetu uljane repice ogromni i da će biti, znači, znatno povećanje na tim površinama, pa tako je za očekivati, znači, i na suncokretu iduće godine. Ove godine predstavljeno na danima suncokreta 40 hibrida od 6 sjemenskih kuća, ali po prvi puta uz polja nije bilo oznaka. Ovo je prvi puta da su pokusi bez oznaka, znači nijedan hibrid nije označen, iz razloga što smo zaključili, znači, da su ovi naši pokusi vrlo ozbiljni i proizvođači ih gledaju u njih, a i svi sjemenari, znači, ne može proći ni jedan skup da se ne objavljaju podaci sa ovoga pokusa, a ne želimo da se na osnovu jedne godine, na osnovu ekstremne godine, znači, donose zaključci samo na osnovu jednog pokusa. Ova godina za suncokret bila relativno loša, oluje su uzrokovale izvaljivanja i polijeganja. Tako će urodi, koji su ranih godina bili često oko 4 tone, ove godine biti nešto niži. No za kooperante tvrtke Žito to neće utjecati na otkup.
otkup, dapače Žito proširuje kapacitete za otkup i puno većih količina. Mi smo započeli ciklus investicijski koji sa ukupnim ulaganjima u ovoj fazi iznosi gotovo 25 milijuna eura. To su investicije u povećanje prijemnih skladišnih kapaciteta, novih dijelova za preradu, za poboljšanje učinkovitosti prerade pogona, novo kotlovsko postrojenje na biomasu koje značajno diže i učinkovitost, a naravno kapacitet prerade tvornice ulja koji se za sljedeću sezonu diže za gotovo 50%. Znači cilj je preraditi u sljedećoj sezoni gotovo 150 tisuća tona uljarica. Za širenje poslovanja potreban je veći broj kooperanata preko kojih će dobavljati sirovinu, kažu. Mi smo za ovu sezonu imali ugovoreno gotovo 20 tisuća hektara suncokreta, plan je sljedeće godine to značajnije povećac i mi smo zaista zainteresirani za otkup svih količina suncokreta koji se u Hrvatskoj proizvede. Naravno, tu je konkurencija uvijek aktivna i mi ćemo dati sve od sebe, da damo najkonkurentniju cijenu, da to platimo u najkraćem roku. To smo pokazali na uljenoj repici. Otkupili smo 50 tisuća tona uljene repice, to je gotovo 60% hrvatske proizvodnje. U roku 30 dana smo isplatili, znači sa današnjim danom je sva količina uredno isplaćena, dugovanja nema i dali smo cijenu koja je bila realna i tržišno konkurentna u odnosu s ostalim otkupljivačima. Uljana repica je plaćena oko 2 kune 40 lipa, a o cijenama drugih kultura također već nije rano razgovarati. Trenutno su, ajmo reći, oglašene cijene i u Srbiji i u Mađarskoj, međutim postoji dosta velika razlika u cijeni u odnosu na cijenu u Srbiji i u Mađarskoj od gotovo 40 eura. Znači cijene se danas kreću od 280 eura u Srbiji do gotovo 320 eura u Mađarskoj. To znači da tržište još uvijek nestabilno i da se burze moraju stabilizirati. Mi očekujemo tu stabilizaciju cijena u sljedećih 5 do maksimalno 10 dana i u tom roku ćemo i mi formirati svoju cijenu službenu prema proizvođačima i pratit ćemo cijenu koju daju najveći otkupljivači u okruženju. Za suncokret to bi bila cijena oko 2 kune 10, iako se još čeka stabilizacija cijena. Kooperanti su zadovoljni suradnjom u svim segmentima. Zadovoljan sam vrhunski. Radimo sve s njima. Svaka kila pšenica završi u njim silosima i zadovoljni smo. Nastavit ćemo tako i dalje. Imamo i suncokreta, ali ove godine suncokret malo podbacio, oluja ga je uništila 50%, tako da smo tu izgubili urod. Ali evo, idemo dalje. Prinosi će biti dosta šareni ove godine, bit će možda i do 3,5 i više, a bit će i gdje će biti tona i pol. Uljana repica, soja ili suncokret, sve su to kulture budućnosti. Na susretima poput ovih proizvođači mogu saznati koje se od tih kultura okrenuti, te koji su optimalni hibridi, način obrade tla, dubina i zaštita. Prvog dana tradicionalne manifestacije Slavonija u Jesensi Zlatna bit će održan koncert Zvonka Bogdana. S obzirom da još uvijek nije sanirana sva šteta koju je na odjelu pedijatrije Osječkog KBC-a prouzročilo lipanjsko nevrijeme, organizatori su odlučili sav prihod od ulaznica donirati KBC-u. Očekuje se da bi na koncertu moglo biti približno 2000 ljudi. Puno puta ponavljana sintagma doista se pokazala istinitom. Hrvatska u kriznim situacijama zna iskazati solidarnost i humanost. Među posljednjim dokazima je i primjer brojnih donacija namijenjenih obnovi pedijatrije Osječkog KBC-a stradale u lipanjskom nevremenu. S obzirom da posla još ima, svoj će doprinos dati i Centar za kulturu i sport Tenja, koji već tradicionalno organizira manifestaciju Slavonijo u Jesensi Zlatna. Na početku same manifestacije imamo jedan veliki koncert koji smo organizirali u povodu da se pridružimo obnovi Osječkog KBC-a i da donacijom koja će ići od prodaje ulaznica pomognemo obnovi pedijatrije. Ono što je vrlo bitno za naglasiti da ovdje sudjeluju volonteri Centra za kulturu i sport Tenja kao i ostalih udruga u Tenji, a sav prihod od prodanih ulaznica koje se mogu kupiti upravo ovdje na ovom mjestu na ulazu u igralište kraj osnovne škole će ići KBC-u. Mihaljević je pozvao sve ljude da dođu na koncert, dobro se zabave uz Zvonka Bogdana, a ujedno i pomognu humanitarnu akciju. A manifestacija se nastavlja i iduća dva dana, u petak je tamburaška večer s 15. sastava i na kraju koncert Berde Benda. U subotu je centralni dan svih zbivanja, imamo eko-etno sajam, imamo izložbu malih životinja, od 17 sati natjecanje kuhanju čobanca, 30 ekipa će odmjeriti snage, a u 18 sati mimohod zaprega, jahača i svih kudova koji će ići od DVD-a Tenja, centrom Tenje pa ovdje do osnovne škole. Na školskom igralištu je središnje mjesto svih zbivanja.
U 19 sati je sama smotra folklora, nastup folklornih društava i odabir najljepše djevojke u narodnom ruhu. Naši posjetitelji će imati priliku vidjeti bogatstvo tradicije, bogatstvo napjeva, običaja krajeva odakle dolaze kulturno-umjetnička društva. Imaćemo tu goste iz Novog Marofa, iz Bosanske Posavine, iz Vojvodine i naša domaća društva iz Slavonije. Jedan vrlo bogat program. S obzirom da je riječ o 13. manifestaciji, organizatori očekuju da će odaziv biti barem jednako dobar kao prethodnih godina, te da će ih vrijeme poslužiti kako bi se sve planirano moglo i održati. Osmi put za redom Osječka pivovara organizira svoju već tradicionalnu promidžbeno-turističku manifestaciju pod nazivom Dani prvog hrvatskog piva. Ovogodišnje izdanje održat će se od 7. do 17. rujna na već uobičajenoj lokaciji na lijevoj obali Drave kod katakombi. I ovog puta organizatori su osigurali i najavili nastupe serije poznatih hrvatskih estradnih sastava i izvođača uz vrlo pristupačne cijene. U 1664. godinu sežu najstariji poznati zapisi o organiziranoj proizvodnji piva na osječkom području, a sada se u gradu na Dravi nastavlja prije 8 godina začeta vrlo lijepa tradicija organiziranja promidžbeno-turističke i glazbene manifestacije Dani prvog hrvatskog piva. 8. godina za redom, ovaj puta ista lokacija, malo nekakve novine. Ja jednostavno sam zadovoljan i sretan što već ovu manifestaciju održavamo toliko dugi niz godina i ona postaje dio ovog grada i cijele županije. Ovu manifestaciju smo znači i ove godine u suradnji sa turističkom zajednicom grada Osijeka i gradom Osijekom znači dižemo na jedan poseban nivo. Poseban nivo odražava doista respektabilna lista izvođača koji će zasigurno privući brojne posjetitelje na poznatu lokaciju na lijevoj obali Drave kod katakombi. Kao što su Marijan Bani, Diktatori, Slavonske Lole, Gazde, Željko Bebek, Mejaši. No naravno sve zanima ko će otvoriti Dane piva nakon prošlogodišnje Maje Šuput. Ove godine to će biti Jole. A zatvaraju ih Slavonija Band. Znači Jole nastupa 7.9. a Slavonija Band 17.9. Prošlogodišnje izdanje ove manifestacije privuklo je ukupno više od 30.000 posjetitelja, a ove se godine pripremaju i neki organizacijski noviteti. Podršku manifestaciji ponovno daju grad Osijek i njegova turistička zajednica. Turistička zajednica grada u suradnji sa našim partnerom, putničkom i turističkom agencijom Pan Turist, osmislila i određene osječke pakete tijekom trajanja Dana piva koji bi se dakle svodili na mogućnost prijevoza i dolaska organizirano ili individualno autobusnim linijama Pan Turista, čija bi dakle karta busna bila i ujedno ulaznica na Dane piva. Meni je drago da se ova sjajna tradicija nastavlja, da grad u kojem je nastalo prvo hrvatsko pivo ima ovu tradiciju pivskih manifestacija i na tome smo našoj pivovari iznimno zahvalni, jer dakle usmjeravaju veliki trud i velika sredstva u to da ponude jedan dodatni zabavni, a između ostalog, kako ste čuli, i turistički sadržaj. Svečano otvaranje 8. dana hrvatskog piva najavljeno je za 7. rujna. Na trgu Ante Starčević u gradu Osijeku u 12 sati bit će svečano otvaranje osmih dana prvog hrvatskog piva. Također i ova manifestacija pratimo našu kampanju donacije KBC u Osijek, gdje 1 kunu po litri odvajamo znači za kupnju ultrazvučnog uređaja. Također u nekim ugostiteljskim objektima će se naći posebna vrsta piva, to je nepasterizirano i nefiltrirano pivo, a sve dodatne informacije možete pratiti na našoj Facebook stranici. Eto, ja vam se zahvaljujem što ste došli i vidimo se na otvaranju 7.9. u 12 sati na glavnom Osječkom trgu. Vodstvo A1 košarkaškog prvoligaša Vrijednosnica Osijek predstavilo je nove igračke snage i rezultatske ambicije u novoj natjecateljskoj sezoni. Osječki brokeri pojačali su se Amerikancem Jalenom Robinsonom, Australcem Jonathanom Mainsom te provjerenim domaćim igračima Filipom Torićem i Domagojem Vukovićem. U odnosu na prošlu sezonu, momčad trenera Vladimira Krstića napustili su Pandurić, Ušić, Bičvić, Domenić, Kujundžić i Zebić. Sve nam je novina ove sezone, jer igramo jedinstvenu Hrvatsku ligu, a i dobili smo poziv od Alpe Adria Kupa koji smo naravno prihvatili, što je za promidžbu, onda za klub. Igramo protiv slovenskih i austrijskih, slovačkih, mađarskih ekipa i nadam se da će biti uspješna ova sezona. Izgubili smo 4 igrača, dobili smo 4 igrača. Mislim da smo dobili kvalitetniji igrači nego što smo imali. Možda mi malo će nam faliti Pandurić, takav tip igrača, vidjet ćemo tokom sezone, možda se i budemo dodatno nešto na nekim mjestima
pojačavali, nas čeka jako, jako zgusan raspored, puno utakmica, negdje 50 utakmica ove sezone, pa vidjet ćemo kako ćemo izdržati, jer ovo je novina za klub. Osjećani puno očekuje od novog domaćeg prvenstva A1 lige, u kojoj će se od 8. listopada ponovno od osnovnog dijela naći i regionalni ligaši Zadar te zagrebački 20 Devita i Cibona. Kaka vrijednosnice Osijek prihvatio je ponudu da od kraja rujna sudjeluje na Sixth Alpe Adria Cupu, međunarodnom natjecanju u kojem sudjeluje 13 klubova iz Austrije, Slovenije, Slovačke i Hrvatske. Sad su negdje 2 godine kako smo zajedno dogovorili sa vrijednosnicama da prebace taj svoj osnovni dio, dakle sport ovdje u Osijek. Zajedno s njima, sa gospodinom Hrkačem smo se dogovorili i to, ta cijela priča se izvrsno razvija. Vidimo da je novi su oblici sustava u natjecanju, što će biti puno atraktivnije za naše gledatelje, a isto tako i za sam sport, jer ako nam dolaze tu i iz drugih zemalja, očito da će to biti onda pravo natjecanje. Ozbiljno smo se pripremili, ekipa je jako mlada, imamo 3 igrača od 27 godina, a ovo drugo su sve relativno mladi dečki, međutim jako perspektivni i daroviti. Trener Krstić također jako mlad trener, međutim ogromnog igračkog iskustva, sada već i trenerskog. Odličan rezultat je napravio i za reprezentaciju kadetsku na Europskom prvenstvu u Poljskoj, tako da evo na neki način stvaramo svoje preduvjete da što bolje i kvalitetnije uđemo ovu sezonu. Probat ćemo se izboriti za mjesto u doigravanju, gdje mislimo da nam je na kraju krajeva i mjesto. U četvrtak će u Slavoniji prevladavati sunčano i mjestimice oblačno vrijeme uz malo domireno na oblaku te vrlo toplo i vruće. Ujutro i u unutrašnjosti ponegdje moguća magla, od sredine dana mogući su kratkotrajni lokalni pljuskovi ili grmljavina. Najniža jutarnja temperatura zraka na istoku zemlje bit će od 11 do 16, a najviša dnevna od 24 do 29 celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.